Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme kaza Isus učenicima prispodobu. Može li slijepac slijepca voditi? Neće li obojca u jamu upasti? Nije učenik nad učiteljem. Pa i tko je posve doučen, bit će samo kao njegov učitelj. Što gledaš trun u oku brata svojega, a brvna u oku svome ne opažaš. Kako možeš kazati bratu svomu, brate, de da izvadim trun koji ti je u oku, a sam u svom oku brvna ne vidiš. Licemjere, izvadi najprije brvno iz oka svoga, pa ćeš tada dobro vidjeti izvaditi trun što je u oku bratovu. Hvala Bogu, smo vaši i smo vašice. U današnjem evanđelju Isus nam donosi prispodobu u kojoj uzima određene slike. Jedna se odnosi na vođu koji je slijep. Tu sliku Isus uzima da bi opomenuo pismoznance, jer su oni nastupali kao vođe ljudi u pobožnosti. Pažljivo i sitničavo su izvršavali zakon. No opet su bili slijepi vođe zato što su bili zatvoreni za najveću Božju objavu. Bili su nedostupni za Božju riječ koju je Isus navještao. I evanđelist Luka ovdje nas želi uputiti na postojeću duhovnu sljepoću koja se pojavila u životu pismoznanaca, ali ona može se pojaviti i u našem vlastitom životu. Sljedeća slika odnosi se na Isusova učenika, to jest odnos učenika i učitelja. Isusov učenik ne može biti veći od svoga učitelja, zato što je Isus jedinstveni i najveći učitelj. A Isusov učenik ne uči kao svi ostali. Uči ponajprije svojim vlastitim srcem. On uči svojim srcem i dopušta da učiteljev život postane i dio njegova života. Treća slika koju Isus unosi u današnjem evanđelju želi nam opisati odnos Isusova učenika u odnosu prema bližnjima, ali isto tako i način na koji je potrebno vršiti poslanje. Često se u našemu životu, u našemu poslanju koje imamo kao hršćani, kao vjernici, često se u tom poslanju možemo naći u jednoj zamci ili jednoj napasti, da i one najmanje sitnice, najmanje mane naših bližnjih vidimo kao nešto veliko. A one naše velike mane vidimo kao sitnice. Dragi brate i sestre, ovo evanđelje poziva nas da mijenjamo svijet započevši od nas samih. Pokušajmo si odgovoriti na pitanje tko je moj učitelj. Da li njegove riječi ostaju samo izvana ili im dopuštam da oblikuju moje srce, da oblikuju moju dušu, da oblikuju čitav moj život. Zato otvorimo poneprije oči našeg srca. Nemojmo biti duhovno slijepi kao što su to bili pismoznanci, nego
molimo da Gospodin, najbolji učitelj, da nas pouči, da budemo učenici koji će mijenjati ovaj svijet i donositi plodove za Božje kraljestvo. Amen.